Iz godine u godinu turizam u Slavoniji i Baranji obara rekorde. Iza Osječko-baranjske županije je najuspješnija turistička godina do sada. Rastao je broj dolazaka i noćenja, osobito strani gosti iz čitavog svijeta, ali i domaćih za koje je isto Hrvatske doista hit destinacija. Dakle, 23,6% više dolazaka stranih turista, odnosno 5,6% domaćih gostiju. Ostvareno je u brojkama 272.339 noćenja i 127.306.000 dolazaka. Što se tiče broja kreveta i smještajnih kapaciteta, tu isto bilježimo porast u odnosu na 22. godinu, pa trenutno imamo 5.968 kreveta. Imali smo 5.968 kreveta krajem 22. dok najnoviji podaci govore da broj kreveta iznosi 6.138, što u postotku znači da je povećano gotovo 3%, a 14,3% je svakako povećanje objekata. Osječko-baranjska županija svoje je adute predstavila i na inozemnim sajmovima u Engleskoj, Poljskoj, Njemačkoj i Nizozemskoj. I na domaćem terenu bilo je uspjeha. U županiju je stiglo više turističkih nagrada i priznanja. Na prošlogodišnjoj dodjeli nagrada na Danima hrvatskog turizma u Rovinju, manifestacije Hedonisti i Đakovački vezovi odnijeli su glavnu nagradu. Sve ovo o čemu pričamo sada i booking i porast brojki i ljudi koji dolaze kao gosti pa odlaze kao prijatelji, u srcu svega su ljudi koji stvaraju taj proizvod već 20-25 godina i stvaraju jedno neponovljivo iskustvo. To je nešto što nas čini drugačijim od regija masovnog turizma, gdje je taj kontakt s ljudima, sa proizvođačima, sa vinarima, sa pivarima, kulinarima iznimno vrijedan, jer se tu upravo stvara taj doživljaj zbog kojeg se gost i vraća. Stoga županija svake godine dodjeljuje potpore OPG-ovima i seoskim domaćinstvima u turizmu. Mi smo iz proračuna 2023. godine izdvojili više od 600.000 eura za razvoj turizma. Ove godine je u planu nešto malo manje od 850.000 eura. Dakle, u cilju kreiranja daljnje politike investiranja u turizmu provodimo projekte koji se odnose na ulaganja u javnu turističku infrastrukturu, u podizanje kvalitete, u promociju, jednako tako u sustav upravljanja kvalitetom. A Osječko-baranjska županija proglašena je europskom regijom sporta u ovoj godini, pa se može očekivati još veći broj gostiju i sportaša iz cijelog svijeta, pa i za ljetnih mjeseci, u jeku sezone, jer je tada ovdje, kako pokazuju brojke, sve više gostiju.